To u laži. Dakle, ili sam vještiji od njih, ili ne laži. Možda bi pomaka što se tiče od nema. Nema. Hvala na pitanje. Ponovit ću. Dakle, novac nije problem. Nađe se uvijek fletni i zainteresirani sponsor takvih potreba ljudi. Naime, ima puno novca, posebno gotovine raznog porijekla. Ima puno ljudi koji bi htjeli ostvariti utjecaj na takav način. Zašto vam ovo govorim? Zato da vidite koliko je lako upropastiti državu na način na koji to radi Banožić i Plenković. Dakle, jedino što može, trenutno i privremeno, je zabraniti isplatu dnevnica običnim vojnicima, koji idu u potpori vrhovnom zapovjedniku u Vukovaru. Ja stvarno nemam budžet za to. Ja mogu pozvati prijatelje ili prijatelja, tako da im gubim trag, da više ne znam jesu nalaz zaradili na njuveškoj burzi ili u Čečeniji, da to naprosto podmire. To je put u propast. Dakle, to što Banožić i Plenković odobravaju i rade, to je uništavanje Hrvatske države. Hrvatska država, odnosno vlada, je dužna po Ustavu dati potporu predsjedniku, bez ali i ja. Naprosto dužna. I nikakav ministar neće ocjenjivati hoće li koliko će hrvatskih gardista, odnosno pripadnika počasno zaštitne vojne predsjednikove, ići u Vukovar i u Škabrnju, nego će samo naprosto delegirati tu svoju dužnost na nižu razinu, u financijsku upravu i to se provodi.